Iz Epsona nam dolazi prvi projektor osjetljiv na dodir takozvane short throw izvedbe, što znači kako može projicirati veliku dijagonalu već s nekoliko centimetara udaljenosti od zida. Točnije, već sa 40 cm udaljenosti sposoban je prikazati 60-inčnu dijagonalu, a sa 60 cm golemih 100 inča. Namjena ovog projektora je interaktivna nastava, poslovne prezentacije ili nešto treće. Dakle, Epson cilja na obrazovnu, edukativnu, poslovnu primjenu i ovako nešto definitivno nećete instalirati u dnevni boravak za gledanje filmova. Na projektor možemo spojiti pregršt audio-video uređaja, poput recimo tableta ili mobitela s MHL ili HDMI kompatibilnim izlazom. Mi smo odabrali laptop. Osim toga, tu su i priključci za mrežu, te USB portovi za USB stick ili za specijalizirani USB dodatak koji će omogućiti Wi-Fi mrežnu konekciju. Interaktivna ploča dozvoljava crtanje i pisanje s dvije olovke istovremeno. Uz dodatak Finger Toucha možemo koristiti i prst ruke umjesto olovke. Olovkama možete mijenjati debljinu, boju te odabrati opciju za markiranje koja funkcionira poput transparentnog markera. Ukoliko nešto pogriješite, lagano možete obrisati dio crte ili koristiti opciju Undo. Za podlogu crtanja možete odabrati čistu površinu s crtama ili kvadratima. Crtaća podloga može biti bijela ili crna. Markiranje će dobro doći kada želite istaknuti pojedine dijelove PDF dokumenta ili prezentacije koju pokrećete s spojenog računala. Želite li listati dokument, možete se prebaciti u mod za miša te olovku koristiti kao običnog računalnog miša, te njome scrollati dokumentom ili upravljati ostalim opcijama računala, baš poput miša. Ima i dodatak za touch s prstima koji zgodno radi s metro sučeljem. Nismo ga uspjeli isprobati za crtanje jer mora biti čvrsto fiksiran, što je moguće izvesti samo ako projektor projicira sliku na zid, jer je tako i zamišljeno korištenje ovog sustava, na zidu razreda u školi ili prezentacijske dvorane. Mi smo za recenziju iskoristili priručni stalak. Projektor dolazi uz komplet nosača za montažu na zid. Možda će vas iznenaditi kako rezolucija projektora nije punokrvni Full HD, već samo 1280x800, dakle 16:10 omjer. No valja imati na umu količinu dodatne opreme i mogućnosti integriranih u ovaj stroj te njegovu svrhu. U prvom planu istaknuli bismo snagu osvjetljenja od golemih 3300 lumena, uz vrlo dugi životni vijek lampe, za koji je minimalno garantirano 4000 radnih sati, pa sve do 6000 sati ovisno o režimu rada projektora.